vesti iz života crkve. Šesnaesti susret duhovnih zvanja Derventskog dekanata, održan jučer u župi Svetog Jurija u Derventi, okupio je 30 svećenika, redovnika i redovnica toga dekanata. U Vrhbosanskoj nadbiskupiji Derventski je dekanat s najvećim brojem duhovnih zvanja, njih 160 Bogu posvećenih osoba. Susret je započeo prigodnim predavanjem koje je održao fra Franjo Dalibor Stjepanović. Slijedilo je potom euharistijsko slavlje na kojem su sudjelovali i domaći župljeni. Uz domaćeg župnika Ivu Kopića i prisutne svećenike predvodio ga je župnik u Kulini velečasni Mato Marić. Prilog Brankice Lukačević. U svojoj homiliji velečasni Marić, koji je 37 godina bio na službi po župama u Njemačkoj i nedavno se vratio u svoju rodnu župu u Kulinu, posvjedočio je o teškoćama, ali i o ljepoti svoga svećeničkog poslanja u kojem je prepoznao Božju providnost na djelu. U svom je predavanju fra Franjo Dalibor Stjepanović među ostalim naglasio da je posebnost poslanja Bogu posvećenih osoba da ljudi u njima prepoznaju Božju ljubav i Božju dobrotu. Možemo se smatrati miljenicima Božijim ne samo da uživamo plodove njegovog milosrđa, nego zato što kao miljenici imamo posebnu zadaću da drugi u nama mogu prepoznati, da imaju dovoljno materijala da prepoznaju Božju ljubav i Božju dobrotu. Na crkvi je da se brine da sačuva ono što je istinski vrijedno, što je vrijedno za vječnost. Koliko ga je dotaklo prigodno predavanje, posvjedočio je dr. Pero Aračić, bivši dekan Đakovačkog KBF-a, koji je na susretu prvi puta. Uvijek je dobro se podsjetiti na temeljne stvari. A temeljna stvar je stvarno vjernost Bogu, izvršavanje njegovih bitnih zapovjedi, ali na takav način da to drugi prepoznaju u meni i vide. On je iz župe Svetog Franje Asiškog iz Žeravca, koja ima velik broj duhovnih zvanja. Iste je župe i sestra Finka Tomas, čiji su brat i sestra također Bogu posvećene osobe. Prvo mi je to osvježenje da se nađemo zajedno, mi koji smo pošli takvim putem, gdje se zajedno izmijene iskustva našega rada, djelovanja, našega svjedočenja. O vrijednosti ovih susreta kao organizator velečasni Ivan Ravlica naš je radio izdvojio. Hrvati u Posavini u teškoj skoskudici, Posavini nestaje, naš političar su digli ruke od Posavini i zato ostaje da mi crkvene institucije i svećenici i redovnice da ih okupljamo i da ih vidimo. Oni su sretni kad nas vide, a i mi smo sretni kad smo pred nama. Dodajmo ovom izvješću da je Derventska župa prije rata brojila 8300 Hrvata katolika, a danas ih tu uz domaćeg župnika Ivu Kopića i dvije sestre milosrdnice Svetog Vinka Paulskog živi tek 170. Slušate vijesti iz života crkve.